Mislim da je ovih tjedan dana što se događa u Hrvatskoj, pa i u Srbiji, traži odgovornost ozbiljni ljudi u Hrvatskoj imaju neku specifičnu težinu političku, da kažu ili nazovu stvari pravim imenom ili svojim imenom. Važno je ovo što se događa ovih zadnjih tjedan dana i što će se dogoditi sutra u gradu Zagrebu. Dok god glasovi visoko pozicioniranih srbijanskih dužnosnika najavljuju da će Aleksandra Vučića u Zagrebu dočekati ustaše, a iz Hrvatske se čuje da s četnicima ne treba razgovarati, ozbiljan dijalog država nije moguć. Posebno podupiren. Potreban je međutim dijalog između Srba i Hrvata, a ne ustaša i četnika, kao povijesno kompromitirane i osuđene sintagme. Mišljenja smo u Stranci rada i solidarnosti da će ovaj susret na državničkoj razini otvoriti mnoga pitanja i donijeti nove sadržaje hrvatsko-srpskog dijaloga i valja početi.